U posljednjem izdanju Ideja HR u 2025. razgovaramo o onome što je tu godinu obilježilo u cijelom svijetu. Nažalost, 2025. godina je godina koja je osigurala puno povijesnih natuknica za cijelu planetu, za sve nas, za društva koja je uzdrmala i postavila pitanje uopće onoga što u ovom trenutku možemo očekivati da će biti budućnost svijeta. Na samom početku podsjećam vas, prijavite se na naše Spotify i YouTube kanale, tako ćete najjednostavnije doći do svih naših epizoda. A o političkoj 2025. u svijetu razgovaramo sa Božom Kovačevićem, sveučilišnim predavačem, diplomatom, bivšim političarem, možda sam nešto i zaboravio, nemojte mi zamjeriti. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Kako najjednostavnije opisati 25. odnosno kako će 25. izgledati u nekom udžbeniku za osnovnu školu povijesnom? Što će biti naslov? Svijet je poludio, nosi se krinka, licima klaunova nije potrebna šminka. Da citiram Bertolta Brechta, a sve to zajedno se može svesti na to da je 2025. godina Trumpa. Jesmo li trebali očekivati još u prosincu prošle godine da će ovo biti godina Trumpa ili nas ipak uspio usprkos svemu ipak iznenaditi? Pa meni nije iznenadio jer sam pratio njegove nastupe tijekom Bidenovog mandata i bilo je jasno da je predsjednik Trump naučio lekciju iz svog prvog mandata, a to je da ako želi osigurati provedbu svojih politika, da mora na sva ključna mjesta postaviti ljude isključivo od svog osobnog povjerenja. To je jedno. I drugo, da je shvatio da prilično agresivno može državnim službenicima nametati lojalnost prema sebi osobno, a ne lojalnost prema Ustavu Sjedinjenih Američkih Država. Njegovi birači to od njega ocjenjuju jer je njima do američkog Ustava jednako stalo kao i samom Donaldu Trumpu. Rekli bi neki potjerao sve odrasle iz sobe. Pa može se i tako reći. Međutim, koliko je dugoročno održiva takva politika, odnosno jesmo li možda već i na putu do točke gdje će prve Sjedinjene Američke Države platiti cijenu razbijanja i uništavanja institucija? Jer ovo zahtijevanje lojalnosti i lojalnosti kao ključni kriterij se najčešće manifestira u uništavanju nekih institucija koje su za SAD bile iznimno važne, bilo na nacionalnom, bilo na međunarodnom planu. Upravo to. Prva je vidljiva relativizacija, da ne kažem marginalizacija Kongresa, koji treba donositi zakone. Prilikom polaganja prisege zastupnici prisežu na Ustav, ali svi republikanci u ovom sastavu ili velika većina je zapravo lojalna Trumpu što god da on radio. Ali pokazalo se da i u tom pogledu nema on baš potpuno neograničen manevarski prostor, jer neki od njegovih najžešćih pristalica koji su od njega očekivali ispunjavanje obećanja u vezi sa aferom Epstein su se okrenuli protiv njega i koliko su bili fanatično za njega, sad su fanatično protiv njega jer su shvatili da u Trumpovom poimanju odnosa postoji samo jednosmjerna lojalnost, a oni su ipak očekivali i predsjednikovu lojalnost prema njegovoj biračkoj bazi. S druge strane, postoji i ipak naznaka da dio takozvanih starih republikanaca je ipak u nekom trenutku doveden do točke gdje je prisiljen ili spreman okrenuti leđa Trumpu, recimo vezano za osiguranje kontinuiteta Obamacarea. Također se pokazuje da postoji ta granica do koje Trump doseže. Zato vas pitam, može li se to njemu na kraju ipak obiti o glavu? Pa ja mislim da se to već počelo događati i neizvjesnost u pogledu ovih idućih izbora za upražnjena mjesta u Kongresu je sve veća. To shvaćaju ovi tradicionalni republikanci, nazovimo ih tako, i koliko god da su
prethodno pristali da Trump bude ne samo njihov zaštitni znak, nego apsolutni demiurg njihove politike, sad su postali svjesni opasnosti koje iz takvih politika proizlaze. Ali još je preuranjeno donositi konačne sudove o konačnoj bilansi Trumpove vlasti. Ja mislim da je činjenica da je on drugi put izabran za predsjednika, osim što je pokazala slabosti demokrata, ujedno pokazala da se Amerika promijenila. I očito je da velik broj Amerikanaca misli da je u redu da Amerika odustane od globalizacijskih politika, da se prikloni tradicionalnim okvirima američke vanjske politike, što znači apsolutna dominacija u zapadnoj hemisferi u skladu sa Monroeovom doktrinom, a da ostatak svijeta bude tek od prilike do prilike predmet američkog interesa. Predodžbe Amerikanaca koji podržavaju Trumpa o tome kako Amerika opet može postati velika su zapravo uvelike opterećene prošlošću bez jasne vizije budućnosti. To je bez uzimanja u obzir aktualnih okolnosti. Točno. Globalni. To je White Anglo-Saxon Protestant Amerika plus radikalni cionisti koji su se sa raznim tim protestantskim evangelicima povezali i čine uz prethodni Tea Party koji je bio srž podrške Trumpu na izborima 2016. godine. Ta kombinacija tradicionalista i religioznih fanatika je dala ton Trumpovoj politici, pa čak i na vanjsko-političkom planu. Oni su spremni podržati sve Trumpove mirovne inicijative i jednu njegovu ratnu inicijativu protiv Irana. Taj rat su oni spremni podržati. Kad smo kod ovog točkastog interesa za sve osim za zapadnu hemisferu, kakva je tu bilanca Trumpa koji uporno pokušava međunarodne odnose svesti na razinu neke nekretninske spekulacije, odnosno nekog transakcijskog spekuliranja. U Gazi je počeo sa Rivierom Gaza, pa nakon toga proglasio mir za koje je upitno da li se još uvijek može reći da je mir. U rusku agresiju u Ukrajinu se povremeno uključuje sa ponekad vrlo bizarnim prijedlozima. Pa evo, njegovo predsjedništvo u prvom mandatu, kao i ovoj prvoj godini drugog mandata, je bizarno u mnogome, ali on je upravo tim svojim bizarnim pristupom uvelike promijenio međunarodnu scenu. Dakle, paradigmu američke vanjske politike čini se da je ipak uspio promijeniti. Ne treba zaboraviti da Biden nije ispravio sve ono što je Trump tijekom prvog mandata napravio. Recimo TTIP, pregovori o zoni slobodne trgovine između Europe i Amerike, Biden nije obnovio te pregovore. Recept koji je trebao biti sporazum o slobodnoj trgovini u Tihooceanskom bazenu, Amerika nije ušla u to, odnosno izašla je iz tih pregovora i prepustila inicijativu Kini, a Biden nije, nakon što je Trump odlučio da neće u tome sudjelovati, nije se angažirao oko toga. Trump, s druge strane, osim što se priklanja američkoj vanjskoj politici iz 19. stoljeća i u tom pogledu se uklapa u tradiciju američke vanjske politike, Trump, dakle, u mjeri u kojoj odustaje od savezništava u Atlantskom bazenu, pokušava uspostaviti savezništva u Pacifičkom bazenu, savezništva protiv Kine. U netom objavljenoj strategiji nacionalne sigurnosti on iskazuje
neku skepsu prema europskim članicama NATO saveza jer će se kompozicija njihovog stanovništva u skoroj budućnosti promijeniti. Što kaže, neće više bijelci dominirati u tim zemljama, a istodobno isključivo sa nebjelačkim populacijama na Pacifiku pokušava uspostaviti savez protiv Kine. Tako da je njegova politika u mnogome proturječna. I čini mi se da je upitno koliko može biti dugoročno uspješna, jer možemo biti zadovoljni ili nezadovoljni ritmom, ali Europska unija se počela pripremati za vrijeme kada SAD neće biti saveznik. Bilo kojem novom pregovaraču, on potezima koje svakodnevno vuče pokazuje da su Sjedinjene Američke Države sve manje partner na kojeg se dugoročno možete oslanjati. Nedavno mi je gost bio profesor Kal sa Kalifornijskog sveučilišta koji upozorio na činjenicu da nikad ovako nisko rejting povjerenja u SAD globalni nije bio pozicioniran. Sve to govori zapravo da se svijet možda i brže od samog Trumpa prilagođava na Trumpov svijet. Točno. Trump je s jedne strane uvidio činjenicu da svijet nije unipolaran, da Amerika ne može biti apsolutni hegemon cijelog svijeta i to je on još u prvom mandatu rekao: ja nisam predsjednik svijeta, nego predsjednik Amerike. Ali s druge strane, svojim politikama on je ubrzao taj raspad američke hegemonije, ali ne samo to. Jedna od pretpostavki za funkcioniranje multipolarnog svijeta je postojanje kakvih takvih međunarodnih institucija kojima bi svrha bila postizanje kakvog takvog stupnja predvidljivosti u ponašanju država. Trumpovo ignoriranje svih multilateralnih organizacija je posljedica njegove nepredvidljivosti, ali istodobno on potiče nepredvidljivo ponašanje svih drugih aktera na svjetskoj sceni i, što je još gore, kod aktera niže razine i nižih sposobnosti potiče bolesnu namjeru da ga imitiraju. Pa smo tako neki dan mogli upravo Trumpovske izjave slušati od srpskog ministra informiranja. Ali ja bih se usudio reći da i diljem Europske unije niču razni akteri koji maštaju da postanu mali Trumpovi, od Orbana nadalje. I on ih aktivno potiče. Trump je zapravo protivnik ideje Europske unije. Mislim da je za njega glavni problem u tome što Europska unija, kakva je da je, ali oslanjajući se na tradiciju te zajednice za ugljeni čelik i na koncu na zajedničko europsko tržište, Europska unija uspijeva nametnuti provedbu svojih pravila na cijelom tržištu, a ta pravila ugrožavaju interese velikih američkih kompanija, ponajprije ovih kompjutorskih i internetskih provajdera, koji zapravo bi htjeli Europu vidjeti kao neregulirano tržište na kojem oni mogu ostvarivati iznimno visoke profite, ne poštujući nikakva pravila o zaštiti privatnosti i druga pravila koja vrijede u Europskoj uniji. To je glavni razlog zašto Trump želi razoriti Europsku uniju, da bi od Europe napravio koloniju za velike američke kompanije. A on zna da sa Europskom unijom, koja funkcionira kao zajedničko tržište, ne može tako lako izaći na kraj kao što bi izašao na kraj sa pojedinim europskim državama, osobito manjim državama. Izvještavao sam ove godine sa NATO samita u Hagu i kad bih nekome morao u jednoj rečenici opisati atmosferu, rekao bi da je to djelovalo kao početak brakorazvodne parnice koja ide jednim mirnim tokom jer su neka pravila dogovorena, odnosno dogovoreno je da će povlačenje Amerike ići stupnjevano, a da će se Europa prilagođavati tome. Mi smo sada svjedočili i kompromisnom dogovoru od 90 milijardi eura zajmu Ukrajini koju osigurava Europa i samim time spašava Zelenskog, odnosno Ukrajinu, od situacije u kojoj bi ga Trump mogao ucijeniti doslovno da pristane na bilo što kao rezultat ruske agresije na Ukrajinu. Kako ocjenjujete tu tranziciju Europske unije ili pokušaj ili početak u 25. Svakako
pozitivan korak. Dakle, ova odluka o pomoći Ukrajini je dobrodošla jer bi Ukrajina vjerojatno kolabirala bez te pomoći. Ta odluka je dobrodošla i zbog toga što je Europska unija odustala od ideje potpuno suprotne međunarodnom pravu da otme rusku imovinu i da je izravno pokloni Ukrajini, ali je istodobno uz sposobnost da donosi odluke, Europska unija pokazala i ozbiljnu slabost. 3 države su se izuzele od mogućih posljedica, odnosno odbile su preuzeti financijske rizike ove odluke o dodjeli zapravo bespovratnog kredita Ukrajini, što je poruka ubuduće svakoj državi članici, ako joj se ne sviđa neka odluka Europske unije, da se izuzme od njezine primjene, odnosno od sučeljavanja sa posljedicama primjene te odluke. I to je nažalost pukotina koja je posljedica lošeg ustavno-pravnog ustrojstva Europske unije, posljedica loše sročenih Lisabonskih ugovora i to je problem za koji nije jasno da li ga je Europska unija u stanju riješiti. Pritom ovo sada izuzimanje 3 države je samo nastavak onoga što smo mi već neko vrijeme navikli gledati, a to je da se neke odluke koje idu na štetu Putinu donose bez Mađarske, odnosno donose se kao odluka 26 zemalja članica. To je bio pokušaj da se u hodu riješi problem sa Lisabonskim ugovorima. Međutim, je li to sad jedna već normalizacija koja nas vodi onda doista možda u Europu 2 brzine ili možda koja nas vodi još jednom smanjenju broja članica? Sve su te mogućnosti otvorene. Europa je već Europa ne samo 2 brzina, nego nekoliko brzina. Dakle, imamo Europsku uniju, imamo onda ovu širu Europu koju je zamislio predsjednik Macron, imamo Schengen u kojoj nisu sve zemlje članice Europske unije, a jesu neke koje nisu članice Europske unije. Imamo i eurozonu eurozonu koja ne pokriva cijelu Europsku uniju, a euro kao valutu koriste neke zemlje koje nisu u Europskoj uniji. Dakle, to je prilično složena struktura i teško je time upravljati. Imamo tu i Veliku Britaniju, Ujedinjeno Kraljevstvo, koja je članica koalicije voljnih i to očito vrlo važna članica koalicije voljnih i njezin utjecaj u Europskoj uniji sve je veći unatoč tome što su prošli Brexit. To su sve okolnosti koje govore da je Europska unija postala prilično neodređen pojam i da je tom asocijacijom država sve teže upravljati na neki konzistentan način. S druge strane, Velika Britanija se vraća i u Erasmus, možemo to zapravo možda prepoznati kao neki dašak novih vjetrova, ali generalno okolnosti Europu ili najuži mogući skup članica Europske unije prisiljavaju na zajedničko djelovanje. Možda smo u situaciji kada je realnije nego ikad prije očekivati reviziju Lisabonskih ugovora, naprosto zbog geopolitičkih okolnosti. Da, to bi bila razumna reakcija, ali znamo da je ključno pitanje kad razmišljamo o reviziji Lisabonskih ugovora, pitanje konsenzusa u odlučivanju na razini Europskog vijeća. Ali zapravo prava reforma bi podrazumijevala ukidanje Europskog vijeća. Prava reforma bi podrazumijevala instituciju predsjednika Europske unije koji se bira na općim izborima, instituciju parlamenta koji ovisno o svojoj kompoziciji bira komisiju, odnosno vladu Europske unije i ovlasti parlamenta da raspisuje poreze za cijelu Europsku uniju. I ti prihodi bi bili autonomni prihodi Europske unije kojim bi ona mogla upravljati. A trenutno Europska unija funkcionira tako da države članice se dogovaraju koliko će koja dati u proračun i unaprijed želi znati
niti koliko će iz proračuna dobiti. Tu je uloga parlamenta sekundarna uostalom i mnoge odluke se u Europskoj uniji namjerno donose tako da se zaobiđe Europski parlament. Europsko vijeće je zapravo iznad Europske komisije i iznad Europskog parlamenta, a to govori da Europska unija nije ni federacija ni konfederacija, nego zapravo neki labavi savez koji ovisno o okolnostima postiže veći ili manji stupanj kohezije. Trebamo li strahovati za budućnost tog saveza u ovim okolnostima? Ja mislim da treba biti zabrinut i mislim da svi ljudi koji su proevropski orijentirani, koji misle da je jedina prava perspektiva za Europsku uniju njezina transformacija u Sjedinjene europske države. Mislim da svi oni u okviru svojih mogućnosti, počevši od djelovanja u svojim državama pa onda do transgraničnog djelovanja, trebaju zagovarati ovakvu rekonstituciju Europe kakvu sam opisao. Kako tu tumačite postavljanje predsjednika Milanovića koji ogromnu energiju troši upravo djelujući suprotno ovome što ste vi sada oslikali, nastojeći istaknuti slabosti Europske unije i družići se sa likovima poput Orbana ili Fica? Pa, to nije neko iznenađenje kad je u pitanju predsjednik Milanović, osobito s obzirom na prošlu parlamentarnu pa i njegovu predsjedničku kampanju. On je u parlamentarnoj kampanji prethodno najavljen kao mogući kandidat za premijera SDP-a, zapravo agitirao samo za domovinski pokret, za jednu izrazito suverenističku stranku. Ja mogu razumjeti da bilo novo nastale države nakon kraja hladnog rata, bilo one koje su se oslobodile sovjetske okupacije, nisu iživjele razdoblje punog suvereniteta i mogu razumjeti da žele biti suverene države. Ali ako se žele tako ponašati, onda je Europa pravo polje za djelovanje Trumpa i njegovih sumišljenika u onom smjeru koji sam opisao, za pretvaranje Europe u niz malih američkih kolonija. Prirodno dolazimo zapravo sada do crnog oblaka koji se nadvio istočno od Europske unije. Ruska agresija na Ukrajinu, dakle od 2022. nesmiljeno. Što je rezime tog rata u 25. po vama i svih njegovih izvedenica, od pokušaja ekonomskih pritisaka na Rusiju, od posljedica na rusko političko društvo? Pa, dakle, ruska agresija na Ukrajinu, koja je započela još 2014. Krimom, je nedvojbeno kršenje međunarodnog prava. 2005. godina je 2025. je donijela Rusiji nešto što su Rusi očekivali nakon što je Trump izabran, a to je smanjivanje stupnja izolacije Rusije na međunarodnoj sceni. Jer sama činjenica da se američki predsjednik susreće sa ruskim predsjednikom implicira relativizaciju te ruske izolacije. Dakle, u tom pogledu je Rusija i nezasluženo doživjela neki uspjeh, ali Rusija ne može ignorirati činjenicu da ona, što se tiče Ukrajine, nije uspjela ostvariti svoj cilj, okupirati Ukrajinu. I problem za rusku vlast je kako evidentan poraz ruskoj i svjetskoj javnosti prikazati kao pobjedu. To je jedan problem. Drugi problem je nastojanje Europske unije da nagovori predsjednika Trumpa da prema Rusiji i Ukrajini vodi Bidenovu politiku, a ne Trumpovu politiku. I utoliko je 25. godina uzaludno potrošeno vrijeme sa stajališta Europske unije. Tek sad na kraju godine Europljani su shvatili da neće nagovoriti Trumpa da vodi Bidenovu politiku. Ali ta godina je istodobno obilježena i
potpunom ignorancijom diplomacije kao načina za ostvarivanje vanjsko-političkih ciljeva. Europska unija nikakvih inicijativa nema prema Rusiji. Taj rat je ponajprije opasan za europske države. I kad ste suočeni sa opasnošću rata, logično je da se pripremate za obranu. I sasvim je opravdano da Europa ulaže znatne napore u financiranje obrane, u povećanje svojih industrijskih kapaciteta. To je sve u redu, ali to ne znači da se sveukupna politika treba svesti samo na rat i na oružje. Ako svi samo govore o ratu i samo se naoružavaju, jedini mogući ishod je rat. Dakle, to povećavanje vlastitih obrambenih sposobnosti treba za cilj imati odvraćanje druge strane od namjere da vas napadne. U hladnom ratu je to savršeno funkcioniralo 45 godina. Ne zato što su Sovjetski savez i Amerika bili tako, ne samo zato što su bili tako snažno naoružani, nego i zato što je postojala intenzivna diplomatska komunikacija koja je rezultirala izbjegavanjem neželjenih incidenata koji bi mogli dovesti do svjetskog rata. To kad je Europa u pitanju u odnosu prema Rusiji izostaje. Međutim, izostaje li možda zbog toga što Putin nije vjerodostojan sugovornik, kao što tvrde mnogi, naprosto zbog toga što je ovo ipak na neki način njegov osobni rat. I nakon bilo kojeg završetka, osim potpunog uništenja Ukrajine, on će morati položiti račune svojoj javnosti. Mislim, kako god definirali tu javnost, kao oligarhe, kao ljude moćne iz političkog sustava ili kao doslovno građane. I koliko on zapravo iz osobne pozicije uopće je spreman iskreno razgovarati o kraju rata, ako taj kraj ne podrazumijeva ruske tenkove u Kijevu? Teško je odgovoriti na to pitanje. Evo i ovaj njegov nastup pokazuje da on koji je inače odmjeren u javnim nastupima da gubi živce, ali to samo povećava stupanj opasnosti od daljnje eskalacije tog rata. Koliko je Putin vjerodostojan sugovornik? Naravno da nakon što su predstavnici Rusije dan, dva prije invazije na Ukrajinu uvjeravali svjetsku javnost da im to nije ni na kraj pameti, naravno da mu nakon toga više nitko ništa ne vjeruje. Ali što on može reći o vjerodostojnosti Europljana kao sudionika u pregovorima? Europljani opravdano inzistiraju da nije dopustio da Rusija i Amerika definiraju sigurnosnu arhitekturu Europe ne pitajući Europu o tome. Ali da li je bilo normalno da Amerika i Europa 30 godina grade sigurnosnu arhitekturu Europe, a da ignoriraju sve ruske prijedloge i upozorenja? Nije bilo u redu. Spomenuli ste vjerodostojnost. 2014. godine uz posredovanje ministara vanjskih poslova triju zemalja članica Europske unije, tad je još i Britanija bila, dakle uz posredovanje ministara vanjskih poslova Njemačke, Francuske i Poljske, postignut je sporazum o mirnoj predaji vlasti između Janukovića i opozicije, Klička. Ko je rekao da se to ne smije provesti? Rekla je Amerika. I što je Europa napravila da bi obranila svoje diplomatsko postignuće? Nije napravila ništa. 2015. na prijedlog njemačke kancelarke Merkel održani su pregovori u Minsku. Između Rusije i Ukrajine, a tad je predsjednik Ukrajine bio Porošenko, posredovali su Angela Merkel, François Hollande i David Cameron. Postignut je sporazum iz Minska 2, koji je nekoliko dana poslije toga postao rezolucija Vijeća sigurnosti. Znači, nijedna stalna članica nije uložila veto. I što se dogodilo poslije toga? Zapad je podržao Ukrajinu u namjeri da ne provede ono što je preuzela odredbama tog sporazuma. Da li je Europska unija vjerodostojan partner u pregovorima? Znači, pregovori na kraju zapravo nešto što svatko treba biti svjestan da se, bez obzira na
prošlost jednu i drugu ne može izbjeći. Upravo to. S tim da Rusija ne krije da u vezi sa Ukrajinom ne želi pregovarati sa Europskom unijom. Koji je strateški cilj Rusije? Ne samo osvajanje Ukrajine, to je moguća posljedica ostvarivanja primarnog cilja. Primarni cilj je normalizacija odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama. U ruskoj interpretaciji do krize u Europi općenito, pa i do ruske agresije na Ukrajinu je došlo zbog prethodnog poremećaja u rusko-američkim odnosima. Amerika je od recimo 1999. godine prestala tretirati Rusiju kao stalnu članicu Vijeća sigurnosti, kao ravnopravnog partnera u raspravama o arhitekturi regionalne europske i globalne sigurnosti. I Europska unija je u potpunosti, odustajući od namjere da definira svoju autonomnu politiku, slijedila Sjedinjene Američke Države. Sad se američka politika promijenila, a Europa je ostala na pozicijama prethodnih američkih administracija. Zbog toga Rusija ne želi pregovarati sa Europom, nego samo sa Amerikom, očekujući da će Trump nastaviti pružati ruku koju je već nekoliko puta Putinu pružio. Kad je Trump prvi put izabran za predsjednika, unuk Molotova, nekadašnjeg sovjetskog premijera i ministra vanjskih poslova, se obratio u trenutku kad je Hillary Clinton priznala poraz, obratio se zastupnicima Dume i rekao, evo, ona je priznala poraz, Trump je pobjedio na izborima, ja nam čestitam na tome. Dakle, sami sebi su Rusi čestitali, zadovoljni što je Trump pobjedio i bili su jako zadovoljni kad je on drugi put osvojio mandat. Ministar vanjskih poslova Ruske federacije nije krio da misli da u ideološkom pogledu je Trump zapravo puno bliži Putinu nego europskim liderima. Međutim, možda i toliko blizak da im pristupi zapravo onemogućavaju win-win situaciju. Vrlo često će neki reći da je Trump naivac u odnosima sa Putinom, no čini mi se da i jedan i drugi ne drže previše do onoga što u nekom trenutku izgovore. Kako, može li to završiti nečim nadmudrivanjem, odnosno pobjedom Putina nad Trumpom, Trumpa nad Putinom? Jer nisam siguran da bi recimo Trump pristao na situaciju završetka rata ili potpisivanja bilo kakvog primjera u kojem bi izgledalo da nije on taj koji je najveći pobjednik. Da, vi ste u pravu. I jasno je da ne može Rusija pobijediti Ameriku. Jasno je da u predstavi u kojoj je Trump glavni režiser i glavni glumac, ne može Putin biti glavni, ali je isto tako jasno da je Trump ne zbog toga što je ruski špijun, kako to mnogi tvrde, nego zbog svog shvaćanja da Europa za Ameriku više nije važna onoliko koliko je prije bila, da Atlantski bazen nije glavni teatar međunarodnih odnosa danas, nego pacifički bazen, i zbog osjećaja da Amerika nema ni korist ni štetu ako Ukrajina pobjedi ili ako izgubi. Dakle, zbog predodžbe da je to sekundarni problem za Ameriku, Trump je nekoliko puta pružio ruku Putinu, ruku spasa, jer de facto Rusija nije uspjela u svojim namjerama u vezi sa Ukrajinom i Trump je Putinu pružio mogućnost časnog izlaza. A Putin je to pak shvatio kao neku a priornu sklonost Trumpa sebi i kao bezuvjetnu podršku ruskim aspiracijama. Treba biti svjestan da neovisno o tome postigne li se ili ne postigne mirovni sporazum, Amerika neće biti na gubitku. Amerika je već sad na dobitku jer je Europa jednostrano ovisna o Americi. Ako se postigne sporazum, Amerika će i dalje
NATO savezu prodavati oružje koje će poklanjati Ukrajini. Ako se ne postigne sporazum, apetiti Ukrajine za novim oružjem bit će sve veći i veći i Amerika će opet europskim članicama NATO saveza prodavati oružje koje će oni poklanjati Ukrajini. Dakle, za Trumpa je i jedno i drugo rješenje pobjedničko, a za Putina je prihvatljivo rješenje samo ono koje on, neovisno o tome što je već jasno da je on gubitnik jer nije ostvario svoje ratne ciljeve, koje on može svojoj javnosti prikazati kao pobjedu. I zato mislim da je Putin, koliko god je donedavno izgledao suzdržan i samouvjeren, da je ipak pogriješio takvom izrazito neprijateljskom retorikom prema Europi i griješi što, čini mi se, ispituje granice Trumpova strpljenja. Jer Trump može naprosto odustati od svojih mirovnih prijedloga. Europa nema nikakve mirovne prijedloge, otvara se perspektiva dugotrajnog iscrpljujućeg rata, a nije unaprijed jasno tko će u tom ratu pobijediti. Mi smo najviše naravno fokusirani na rat u Ukrajini. Najbliži nam je, dramatičan je, puno je žrtava i puno je patnje. Međutim, kao da zanemarujemo tektonske poremećaje koji se i zbog njega događaju, prije svega u Aziji i na Pacifiku. Od toga da to utječe na odnos Kine i Rusije, od dinamike Indija, Kina, pa onda i do raznih izvedenica toga poput nove, nikad čini mi se ili dugo nisu imali u Japanu tako desnu premijerku. Čitav domino efekt se širi kroz svijet. Točno. Prvo, to je posljedica promjene američke predodžbe o tome otkud prijeti glavna opasnost američkoj nacionalnoj sigurnosti i općenito američkim interesima. To je Kina i zbog toga Amerika pokušava izgraditi savezništva u pacifičkom bazenu. To su savezništva protiv Kine. I nedvojbeno je da Tajvan postaje ona žarišna točka u vezi s kojom će se donositi odluke hoće li ili neće biti trećeg svjetskog rata. Za sad i prema procjenama zapadnih stručnjaka vjerojatnost da tamo izbije neki sukob u nekoj recentnoj budućnosti nije prevelika. A s druge strane, suočena sa evidentnim smanjenjem važnosti Europe kao igrača u međunarodnim odnosima, europski lideri kao da su uložili svu snagu u to da rat u Ukrajini učine mogućim povodom za treći svjetski rat, kao da bi se taj rat vodio na nekoj drugoj planeti, a ne u Europi. I utoliko je isto nerazumna europska politika i utoliko je vidljivija kobna negativna posljedica odustanka Europe od diplomacije. Već smo konstatirali da Putin nije vjerodostojan sugovornik, ali nije Europa do sad nije bila vjerodostojna. Ali umijeće diplomacije se stavlja na kušnju upravo u komunikaciji s neprijateljima. Europa je spremna voditi diplomaciju samo između sumišljenika. To je besmislica. Mislim, gotovo da ti nije potrebna. Točno. Diplomacija jer imaš suglasje. Imamo i drugih žarišta svjetskih, namjerno Južnu Ameriku ostavljam za kraj, ali jedna od situacija koja također čini mi se najmoćnijim zemljama svijeta van fokusa prolazi, serija državnih udara u Središnjoj Africi, u Sahelu, koja se nastavlja čak i geografski na kaos u Sudanu. Opet čini mi se premalo razmišljanje o tome što bi neki humanitarni kaos u konačnici čak i sebično mogao značiti recimo za Europu opet. Da, pa to već znači, jer upravo taj pojas, dakle, južno od Sahare pa duž cijelog afričkog kontinenta sa zapada na istok je vulkan iz kojeg eruptiraju te
bespregledne rijeke izbjeglica kojima je to lakše doći do Europe jer se Europa zajedno sa Amerikom pobrinula da razori libijsku državu. Dakle, mi se danas suočavamo sa nepromišljenim političkim akcijama u recentnoj prošlosti. Ujedinjene nacije se brinu o stanju, odnosno redovito izvješćuju o stanju u svim tim državama, od Nigerije, Malija, Nigera, Burkine Faso, sve do Sudana, s tim da je u Sudanu vjerojatno humanitarna katastrofa još daleko većih razmjera nego recimo humanitarna katastrofa u Ukrajini, jer tamošnje izbjeglice ni od koga nemaju takvu podršku kakvu imaju ukrajinske izbjeglice, ali velike sile o kojima ovisi mogućnost provedbe rezolucija Ujedinjenih naroda ne pokazuju za sad interes da pokušaju riješiti te probleme. Jasno je da su najodgovornije vlade tih država za stanje u svojim državama, ali je isto tako jasno da igrači i zapadni i istočni, Rusija preko Wagnera, zapadne zemlje preko različitih utjecaja koji imaju veze sa nekadašnjom kolonijalnom prošlošću tih zemalja, utječu na unutarnje prilike u tim zemljama i to utječu na takav način da se ne poboljšava život tih ljudi. Europska unija je iskazala neku ambiciju da uspostavi aktivniju suradnju sa Afričkom unijom, ali za sad nisu vidljive pozitivne posljedice razvojne pomoći Europske unije u Sahelu. I Europska unija, s obzirom na već sve što smo opisali u vezi s funkcioniranjem Europske unije, ne može sama presudno utjecati na rješavanje tih problema. A i pitanje koliko Afrička unija ima sama dosega upravo u tom pojasu? Pa ona je do sad sve to rješavala novcima, ali ti fondovi, razvojni fondovi, bit će sve teže dostupni s obzirom na sve veća kreditna zaduženja Europske unije i s obzirom na sve veće troškove za obranu. Ostala nam je Južna Amerika. Mercosur, dogovor o slobodnoj trgovini Europske unije i Južne Amerike odgođen je ovim okolnostima samo na mjesec dana, kao što kaže Ursula von der Leyen, ili možda ipak možda na puno dulje? Pa meni se čini da će to biti na puno dulje, jer je to odgoda definitivnog potpisivanja tog sporazuma je zapravo posljedica nesuglasica unutar Europske unije. A ako se Francuska ne slaže s nekom odlukom, onda je taj problem puno teže riješiti nego ako su to Slovačka i Mađarska. Jer znamo da su francuski poljoprivrednici nezadovoljni najavljenim smanjivanjem poljoprivrednih subvencija zbog preusmjeravanja u obrambene troškove i još su više nezadovoljni perspektivom otvaranja tržišta za jeftinije poljoprivredne proizvode iz Južne Amerike. I Europska unija, sklapajući taj sporazum, s jedne strane je htjela pokazati se kao relevantan igrač u sustavu međunarodnih odnosa, ali tako se može igrati ako postoji suglasnost u cijelom svijetu o globalnom slobodnom tržištu, o tome da će se inzistirati na slobodnom protoku kapitala, roba i ljudi. Od slobodnog protoka ljudi se već davno odustalo, a zahvaljujući Trumpovoj administraciji nametnuta je paradigma ograničavanja slobode i kapitala i roba. I Europska unija je tu na velikoj kušnji. Može li Europska unija, koja i dalje se ponaša u skladu sa predodžbom o globaliziranoj svjetskoj ekonomiji, uspjeti nametnuti takvu politiku unatoč dominantnim trendovima koje određuje administracija predsjednika Trumpa, a to je ukidanje Svjetske trgovinske organizacije i uvođenje carinskih barijera kakve su donedavno bile nezamislive. Pritom, čak i da se sad prevlada situacija u Europskoj uniji i da se pokaže da je
francusko protivljenje je možda više taktički potez zbog delikatnih okolnosti kojima se pokušava zatvoriti proračun za sljedeću godinu, Macronovih slabosti i manjka realne podrške u parlamentu i tako dalje. Ostaje mogućnost da se zakomplicira situacija u samo nekoliko tjedana s druge strane, sa južnoameričke strane, prije svega zbog venecuelanske krize, čini mi se. Točno. Ne bi bilo nezamislivo da neke članice BRICS-a, recimo Brazil, da postavi sljedeće pitanje Evropljanima. Ok, vi ste rat u Ukrajini uzdigli na razinu svjetskog problema i tražite od svih država na svijetu da se opredijele za koga su, za Ukrajinu ili za Rusiju. Budući da smo sad suočeni sa otvorenom američkom agresijom protiv Venezuele, mi želimo da to pitanje postane pitanje svih pitanja i da se u vezi s tim svi opredijele. To bi onda moglo, u slučaju da se potpiše taj sporazum, za Europsku uniju predstavljati ozbiljan vanjsko-politički problem. Kao što za Europsku uniju je problem i recimo odnos prema Bliskom istoku i prema Izraelu. Europska unija koja apsolutno opravdano inzistira na nužnosti poštivanja međunarodnog prava kad je u pitanju Ukrajina, jednako tako ignorira višestruko kršenje međunarodnog prava na Bliskom istoku, u čemu sudjeluju i Sjedinjene Američke Države i Izrael. I ignorira američko kršenje međunarodnog prava u Venecueli trenutno, a prethodno bombardiranjem Irana. Dakle, takva pozicija Europske unije nije održiva. Ona se dosad legitimirala kao zajednica načela, više nego li zajednica interesa. Ali u međunarodnim odnosima morate pronaći sretnu kombinaciju interesa i načela, a ta iskušenja, odnosno tim iskušenjima Europska unija još nije dorasla. I za sam kraj samo kratak osvrt na samu Venecuelu. Ponovno spominjem profesora Kala koji je rekao dvije stvari o tome. S jedne strane, on kaže, Trumpova administracija pokazala da je spremna proizvesti aferu ili dramu, krizu, kao na primjeru Grenlanda, i onda je zaboraviti spremiti na policu. Ali s druge strane, kaže on, retorika nalikuje nekim dramatičnim američkim epizodama iz nedavne prošlosti. On iz Trumpovih izjava da je droga fentanil zapravo kemijski napad na SAD iščitava zabrinjavajući sličnost sa retorikom uoči napada na Irak. Točno. I treba dometnuti i sljedeće, da je predsjednik Trump izjavio, oni su nam, Venecuelanci, oteli našu naftu i mi ćemo to sve sada vratiti. I time dolazimo do još jednog potpunog apsurda suvremene politike. Zapadni svijet koji je pokretao ratove zbog toga što su neke demokratski izabrane vlade provodile nacionalizaciju, sad s druge strane primorava države da provedu nacionalizaciju ruske imovine u interesu toga da budu dio zapadnog svijeta. Dakle, to što aktualna američka administracija iskazuje u odnosu prema Venecueli, ali ne samo prema Venecueli, to je čisti imperijalizam za koji nema podloge u povelji Ujedinjenih nacija i koji je odustao i od verbalne kamuflaže kako su prijašnje američke administracije bile spremne ponuditi. Upravo sam to htio reći, dakle više se ni ne govori o naravi Madurovog režima, o čemu možemo raspravljati i s čime se, pretpostavljam, će se svatko pristojan složiti, jer mi sad više ne govorimo o tome, ne govorimo o nafti koja se nalazi u venecuelanskom podmorju vrlo otvoreno. I to je američko, misli Trump. Sve što je u zapadnoj hemisferi je američko. Što bi vas iznenadilo u 26. da vas pitam za kraj? Najviše bi me iznenadilo postizanje pravednog mirovnog sporazuma za Ukrajinu. To je trenutno nemoguće jer zapravo
u skladu sa međunarodnim pravom. Pravedno rješenje bi bilo rješenje u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija. Provedba bilo koje odluke u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija ovisi o suglasnosti svih stalnih članica Vijeća sigurnosti, a te suglasnosti kad je u pitanju Ukrajina nema. I zbog toga bi najveće iznenađenje bilo pravilno rješenje za Ukrajinu. Mnogi se sjećaju rata u Jugoslaviji 90. godina, ali jedna je fundamentalna razlika. Tad su Amerika i Rusija surađivale i zbog toga je bilo moguće nametnuti i Dejtonski sporazum i, što je za nas osobito važno, provesti Erdutski sporazum o mirnoj reintegraciji istočnih dijelova Hrvatske. U vezi sa Ukrajinom stajališta su dosad bila suprotstavljena, stajališta Amerike i Rusije, i zbog toga nije moguće postići onakva rješenja kakva su bila primijenjena kod nas. I zbog toga bi za mene najveće pozitivno iznenađenje 26. godine bilo postizanje pravednog mirovnog sporazuma za Ukrajinu. Profesore Kovačeviću, puno vam hvala na ovoj analizi. Molim. Hvala i vama, dragi gledatelji, bili su ovo Ideje HR.